Alkohol može biti, ali nemilosrdan neprijatelj. Mnoge hrvatske zvijezde nekoć su punile dvorane, osvajale naslovnice i uživale divljenje publike, no iza svjetala pozornice vodile su tešku bitku s ovisnošću koja ih je polako uništavala. Neki su izgubili karijeru, drugi obitelji i prijatelje, a neki nikada nisu uspjeli pobijediti vlastite demone. U ovom videu prisjetit ćemo se 10 poznatih hrvatskih zvijezda, čiji je život obilježila borba s alkoholom i čiji je bolni pad potresao cijelu Hrvatsku. Boris Dvornik. Boris Dvornik bio je jedan od najomiljenijih hrvatskih glumaca svih vremena. Njegov prepoznatljiv glas, prirodni humor i karizma učinili su ga legendom jugoslavenske i hrvatske kinematografije. Publika ga je obožavala zbog uloga običnih ljudi, iskrenih, tvrdoglavih i toplih, pa je mnogima djelovao kao čovjek kojeg ništa ne može slomiti. No iza osmijeha kojim je osvajao milijune gledatelja skrivala se puno mračnija stvarnost. Kako su godine prolazile, Boris se sve teže nosio s pritiscima slave, osobnim razočaranjima i zdravstvenim problemima. U medijima se sve češće pisalo o njegovoj sklonosti alkoholu, a prijatelji i kolege primjećivali su da se polako udaljava od svijeta kojem je nekada pripadao. Iako nikada nije želio da ga ljudi pamte po svojim slabostima, alkohol je postajao sve vidljiviji dio njegova života. Posebno teško razdoblje uslijedilo je nakon javnog sukoba s dugogodišnjim prijateljem i kolegom Batom Živojinovićem tijekom ratnih godina. Taj je događaj duboko pogodio Borisa i ostavio emocionalne posljedice koje su ga pratile godinama. Mnogi su vjerovali da su upravo tada počeli njegovi najteži životni trenuci. Povukao se iz javnosti, sve rjeđe prihvaćao glumačke angažmane, a njegovo zdravstveno stanje postupno se pogoršavalo. Pred kraj života više nije bio onaj energični glumac kojeg je Hrvatska poznavala desetljećima. Iako su ga obitelj i najbliži pokušavali zaštititi od medijske pozornosti, bilo je očito da vodi tešku borbu sa samim sobom. Alkohol nije izbrisao njegov golemi talent, niti njegova nezaboravna ostvarenja, ali je postao simbol jedne bolne životne etape koju su mnogi promatrali s tugom. Kada je Boris Dvornik preminuo 2008. godine, Hrvatska nije oplakivala samo velikog glumca, nego i čovjeka čiji je život pokazao koliko čak i najveće zvijezde mogu biti ranjive iza svjetala reflektora. Vija. Ivica Vidović. Ivica Vidović bio je jedan od najcijenjenijih hrvatskih glumaca svoje generacije. Njegov talent nije se temeljio na velikim gestama ili glasnim nastupima, već na iznimnoj sposobnosti da svakom liku udahne duboku emociju i ljudskost. Publika ga je pamtila po brojnim filmskim, televizijskim i kazališnim ulogama, dok su ga kolege smatrale umjetnikom koji je glumu živio svakim svojim dahom. Ipak, iza profesionalnih uspjeha skrivala se životna borba koju je rijetko pokazivao javnosti. Tijekom godina često se govorilo o njegovu boemskom načinu života. Druženja koja su započinjala nakon predstava nerijetko su završavala uz velike količine alkohola, što je u tadašnjim umjetničkim krugovima bilo gotovo uobičajeno. Ono što je isprva izgledalo kao dio boemske kulture, postupno je počelo ostavljati trag na njegovu zdravlju i svakodnevnom životu. Bliski prijatelji kasnije su priznavali da su primjećivali kako ga iscrpljenost i alkohol polako sustižu, premda je na pozornici i pred kamerama i dalje djelovao potpuno uvjerljivo. Unatoč osobnim problemima, Vidović nikada nije izgubio svoju predanost glumi. Čak i kada mu je zdravstveno stanje postajalo sve ozbiljnije, nastavljao je prihvaćati zahtjevne uloge i publici pružati vrhunske izvedbe. Upravo je ta profesionalnost često skrivala težinu njegove privatne borbe. Mnogi gledatelji nisu ni slutili da čovjek kojeg gledaju na ekranu vodi bitku protiv vlastitih slabosti izvan reflektora. Posljednjih godina života zdravstveni problemi postajali su sve izraženiji. Njegov organizam bio je iscrpljen dugogodišnjim životnim navikama, a sve češće se povlačio iz javnosti. Kada je preminuo 2011. godine, iza sebe je ostavio impresivan umjetnički opus i reputaciju jednog od najvećih hrvatskih glumaca. Njegova priča i danas služi kao podsjetnik da slava i izniman talent ne mogu uvijek zaštititi čovjeka od posljedica dugotrajnih poroka, te da se iza velikih umjetnika često kriju bitke koje publika nikada ne vidi. 3. Tomislav Ivčić. Tomislav Ivčić bio je jedan od najpopularnijih hrvatskih pjevača i kantautora 80-ih i početkom 90-ih godina. Njegove pjesme redovito su osvajale vrhove top ljestvica, a publika ga je doživljavala kao čovjeka vedrog duha, velikog srca i neiscrpne energije. Bio je zvijezda koja je punila koncertne dvorane i stvarala hitove koje mnogi Hrvati pjevaju i danas.
Međutim, iza uspješne karijere nalazilo se razdoblje obilježeno iscrpljujućim tempom života, neprekidnim nastupima i sve većim oslanjem na alkohol kao način opuštanja. Glazbena scena tog vremena bila je poznata po dugim noćima, proslavama i druženjima koja su gotovo uvijek uključivala velike količine alkohola. Ivčić nije skrivao da je volio takav način života. A ljudi iz njegova okruženja kasnije su govorili kako je alkohol često bio sastavni dio tih okupljanja. Iako je na pozornici uvijek djelovao nasmijano i samouvjereno, bliski suradnici primjećivali su da ga godine neprekidnog stresa i nezdravih navika polako iscrpljuju. Unatoč tome, Tomislav nikada nije izgubio svoju kreativnost. Nastavio je pisati pjesme, nastupati i sudjelovati u javnom životu, čak i u razdoblju kada je Hrvatska prolazila kroz velike društvene promjene. Njegova popularnost nije jenjavala, ali su privatni izazovi postajali sve veći. Prijatelji su kasnije isticali da je iza vedrog osmijeha često skrivao umor i teret koji je nosio. Njegov život iznenada je prekinut u prometnoj nesreći 1993. godine, u trenutku kada je još imao mnogo planova i glazbenih ideja. Budući da je riječ o tragediji uzrokovanoj prometnom nesrećom, bilo bi pogrešno tvrditi da je alkohol bio uzrok njegove smrti. Međutim, njegov boemski stil života i bliskost s kulturom ispijanja alkohola ostali su dio priče o čovjeku koji je živio intenzivno i bez predaha. Danas Tomislava Ivčića publika prvenstveno pamti po njegovim bezvremenskim pjesmama koje su nadživjele sve životne oluje i ostale trajni dio hrvatske glazbene baštine. 4. Dino Dvornik. Dino Dvornik bio je jedna od najoriginalnijih i najkarizmatičnijih zvijezda hrvatske glazbene scene. Nazivan je kraljem hrvatskog funka, a njegova energija, kreativnost i jedinstven glazbeni stil učinili su ga idolom cijele jedne generacije. Gotovo svaki njegov nastup bio je spektakl, a publika je obožavala njegovu spontanost i nepredvidiv karakter. Ipak, iza blještavila pozornice skrivao se čovjek koji se godinama borio s vlastitim demonima. Dino nikada nije skrivao da je živio burnim životom. U brojnim intervjuima otvoreno je govorio o razdobljima u kojima se suočavao s ovisnostima i posljedicama takvog načina života. Alkohol je bio dio noćnog života i glazbene scene kojoj je pripadao, ali nije bio jedini izazov s kojim se nosio. Upravo zbog toga njegovu priču nije moguće svesti samo na jedno sredstvo ovisnosti. Riječ je o dugogodišnjoj borbi koja je ostavila ozbiljne posljedice na njegovo fizičko i psihičko zdravlje. Unatoč svemu, Dino je uvijek iznova pokušavao krenuti ispočetka. Vraćao se studiju, snimao nove pjesme i nastupao pred publikom koja mu je ostala vjerna do posljednjih dana. Njegova supruga Daniela i kći Ella bile su mu najveća podrška, a oni koji su ga poznavali često su govorili kako je unatoč svim problemima bio iznimno topao. Duhovit i velikodušan čovjek, no godine intenzivnog života ostavile su trag koji se više nije mogao sakriti. Kada je Dino Dvornik preminuo 2008. godine, Hrvatska je izgubila jednog od svojih najtalentiranijih glazbenika. Njegova smrt potaknula je brojne rasprave o pritiscima slave, ovisnostima i cijeni, koju umjetnici ponekad plaćaju iza zatvorenih vrata. Iako bi bilo netočno tvrditi da je alkohol sam po sebi odredio njegovu sudbinu, nema sumnje da su godine obilježene porocima i samodestruktivnim načinom života ostavile dubok trag. Danas njegova glazba i dalje živi, ali njegova životna priča ostaje snažno upozorenje koliko talent i slava ne mogu uvijek zaštititi čovjeka od vlastitih slabosti. 5. Željko Malnar. Željko Malnar bio je jedan od najneobičnijih hrvatskih javnih likova. Putopisac, televizijski voditelj, pustolov i autor, živio je život kakav se teško može usporediti s bilo čijim drugim. Proputovao je desetke zemalja, upoznao različite kulture i stekao reputaciju čovjeka koji se nije bojao prijeći granice, ni zemljopisne ni društvene. Međutim, upravo je njegov nekonvencionalni način života često bio povezan s pretjeranim uživanjem u alkoholu, što je s godinama postalo gotovo neodvojiv dio njegova javnog imidža. Najveću popularnost stekao je emisijom Noćna mora, koja je tijekom godina postala kultni televizijski fenomen. U toj emisiji gledatelji su često mogli vidjeti kaotičnu atmosferu, improvizaciju i goste koji su otvoreno konzumirali alkohol pred kamerama. Malnar nije skrivao da voli takav način života, a mnogi su upravo zbog njegove iskrenosti smatrali da je autentičan. Ipak, ono što je publici često izgledalo zabavno, njegovim je prijateljima ponekad izazivalo zabrinutost.
Kako su godine prolazile, posljedice dugotrajnog nezdravog načina života postajale su sve vidljivije. Njegovo zdravstveno stanje postupno se pogoršavalo, ali Malnar nije želio mijenjati način na koji je živio. Ostao je dosljedan sebi do samoga kraja, odbijajući glumiti osobu kakva nije bio. Upravo je ta tvrdoglava dosljednost mnogima bila istodobno razlog divljenja i tuge. Kada je preminuo 2013. godine, Hrvatska se oprostila od čovjeka kojeg je bilo nemoguće svrstati u bilo kakve okvire. Iako službeni uzrok njegove smrti nije bio alkohol, malo tko može zanijekati da je dugogodišnji boemski način života ostavio ozbiljne posljedice na njegovo zdravlje. Željko Malnar ostavio je iza sebe jedinstvenu ostavštinu, ali i priču koja pokazuje kako život bez granica često nosi visoku cijenu. Njegova osobnost i danas izaziva podijeljena mišljenja, no jedno je sigurno. Bio je zvijezda koju nitko nije mogao ignorirati i čovjek koji je živio potpuno po vlastitim pravilima. 6. Božidar Alić. Božidar Alić bio je jedan od najprepoznatljivijih hrvatskih glumaca svoje generacije. Tijekom desetljeća ostvario je brojne zapažene uloge u kazalištu, na filmu i televiziji, a njegov snažan glas i osebujna pojava učinili su ga lako prepoznatljivim licem domaće scene. Publika ga je cijenila zbog glumačkog talenta i inteligencije, no njegov privatni život često je bio jednako buran kao i likovi koje je tumačio. Alić je bio poznat po tome što nikada nije skrivao svoje stavove ni način života. Tijekom godina znao je otvoreno govoriti o razdobljima obilježenima boemskim životom, dugim noćima i čestim druženjima uz alkohol. Ljudi koji su ga poznavali opisivali su ga kao čovjeka snažnog karaktera, ali i nekoga tko je teško prihvaćao kompromise. Takav temperament često ga je dovodio u sukobe, dok su nezdrave životne navike dodatno opterećivale njegovo zdravlje. Kako je vrijeme prolazilo, glumačkih angažmana bilo je sve manje, a u medijima su se češće pojavljivale priče o njegovim kontroverznim javnim nastupima nego o umjetničkom radu. Mnogi su smatrali da je upravo kombinacija osobnih odluka, narušenog zdravlja i dugogodišnjeg boemskog života pridonijela njegovu postupnom udaljavanju od vrha hrvatske glumačke scene. Unatoč tome, nikada nije izgubio vjeru u vlastiti talent, niti je prestao govoriti ono što misli, bez obzira na posljedice. Posljednjih godina života živio je znatno povučenije nego nekada. Borio se s ozbiljnim zdravstvenim problemima, a njegov izgled i fizička snaga više nisu podsjećali na glumca kojeg je publika pamtila iz njegovih najboljih dana. Kada je preminuo 2024. godine, mnogi su se prisjetili njegove bogate umjetničke karijere, ali i činjenice da je iza nje stajao čovjek koji je vodio tešku osobnu borbu. Alkohol nije jedini obilježio njegov život, niti bi bilo ispravno tvrditi da je odredio njegovu sudbinu, ali je bio dio burnog razdoblja koje je ostavilo trag na njegovu zdravlju i javnoj slici. Njegova priča ostaje podsjetnik koliko su talent i osobni demoni ponekad isprepleteni na način koji publika tek kasnije u potpunosti shvati. 7. Fabijan Šovagović. Fabijan Šovagović bio je jedan od najvećih hrvatskih glumaca i književnika 20. stoljeća. Njegove uloge ostavile su neizbrisiv trag u kazalištu, filmu i televiziji, a publika ga je posebno pamtila po snažnim interpretacijama običnih ljudi iz slavonskog kraja. Njegova autentičnost, dubok glas i iznimna emocionalna snaga činili su ga umjetnikom kojem su se divile generacije gledatelja. Ipak, iza impresivne karijere skrivao se život obilježen teškim osobnim iskušenjima i boemskim navikama, koje su s vremenom ostavile posljedice. Šovagović je pripadao generaciji umjetnika u kojoj su duga druženja nakon predstava i snimanja često završavala uz velike količine alkohola. U umjetničkim krugovima toga vremena takav način života nije bio rijetkost, a ni on nije bio iznimka. Bliski prijatelji i kolege kasnije su govorili da je znao pretjerivati s pićem, osobito u razdobljima velikog stresa ili kreativnih kriza. Iako alkohol nije umanjio njegov glumački talent, postupno je počeo utjecati na njegovo zdravlje i svakodnevni život. Unatoč svim izazovima, Fabijan nije prestajao stvarati. Pisao je dramske tekstove, nastupao na pozornici i ostajao jedan od najcijenjenijih umjetnika u Hrvatskoj. Njegova predanost poslu bila je gotovo nevjerojatna, čak i kada je fizički bio iscrpljen. Publika je i dalje gledala vrhunskog glumca, dok su samo najbliži znali koliko je energije ulagao kako bi sakrio posljedice dugogodišnjeg napornog života. Pred kraj života, zdravstveni problemi postajali su sve ozbiljniji, a sve rjeđe se pojavljivao u javnosti.
Kada je preminuo 2001. godine, Hrvatska je izgubila umjetnika čije se ime i danas izgovara s velikim poštovanjem. Iako bi bilo pogrešno tvrditi da je alkohol bio jedini razlog njegova fizičkog propadanja, mnogi smatraju da je dugogodišnji bojemski način života ostavio dubok trag na njegovu organizmu. Njegova ostavština ostaje iznimna, ali njegova životna priča podsjeća da ni najveći umjetnici nisu bili imuni na poroke koji su obilježili jedno cijelo razdoblje hrvatske kulturne scene. 8. Predrag Vušović. Predrag Vušović, publici poznatiji pod nadimkom Pređo, bio je jedan od najomiljenijih hrvatskih karakternih glumaca. Njegova pojava, osebujan glas i prirodna gluma učinili su ga nezaboravnim u brojnim filmskim i televizijskim ulogama. Posebno su ga proslavile serije i filmovi u kojima je tumačio snažne životne likove, a gledatelji su ga doživljavali kao čovjeka koji nikada ne glumi, već jednostavno jest ono što prikazuje na ekranu. Ipak, iza tog dojma skrivao se život ispunjen ozbiljnim zdravstvenim problemima i dugogodišnjim nezdravim navikama. Vušović nikada nije skrivao da voli opušteni dalmatinski način života, u kojem su druženja uz hranu i piće bila gotovo svakodnevica. Kolege su ga opisivale kao veselog čovjeka koji je znao uživati u društvu, ali i kao osobu koja je godinama živjela vrlo intenzivnim tempom. S vremenom su se počele pojavljivati sve ozbiljnije zdravstvene tegobe, a mnogi su vjerovali da su dugogodišnje životne navike, uključujući često konzumiranje alkohola, dodatno opteretile njegov organizam. Unatoč narušenom zdravlju, Predrag nije želio odustati od glume. Nastavio je raditi gotovo do posljednjih godina života, često skrivajući koliko mu je zapravo teško. Gledatelji su i dalje vidjeli prepoznatljivi osmijeh i njegovu karakterističnu energiju, dok su samo najbliži znali koliko ga bolest iscrpljuje. Upravo ta profesionalnost ostavila je snažan dojam na kolege, koji su ga pamtili kao čovjeka koji je uvijek davao sve od sebe, bez obzira na osobne probleme. Kada je preminuo 2011. godine, Hrvatska se oprostila od glumca, koji je ostavio dubok trag u domaćoj kinematografiji. Ne bi bilo točno tvrditi da je alkohol bio uzrok njegove smrti, no mnogi su tijekom godina povezivali njegov bojemski način života s postupnim narušavanjem zdravlja. Njegova priča podsjeća koliko se iza vedrog karaktera i osmijeha često kriju nevidljive borbe. Ono po čemu će Predrag Vušović ostati zapamćen nisu njegove slabosti, već izniman talent i likovi koji i danas žive u sjećanju publike. 9. Ivo Gregurević. Ivo Gregurević bio je jedan od najpoznatijih i najomiljenijih hrvatskih glumaca. Tijekom više od 4 desetljeća karijere ostvario je stotine uloga na filmu, televiziji i u kazalištu, a njegova prirodna gluma i neposrednost učinile su ga miljenikom publike. Malo je glumaca koji su tako uvjerljivo mogli utjeloviti običnog čovjeka, zbog čega je Ivo postao jedno od zaštitnih lica hrvatske kinematografije. No iza uspješne karijere nalazio se život obilježen velikim pritiscima, iscrpljujućim radnim tempom i bojemskim načinom života. Gregurević nikada nije skrivao da voli društvo prijatelja, duge razgovore i čašu pića. U filmskim i kazališnim krugovima bio je poznat kao čovjek koji je volio uživati u životu, a takva okupljanja često su bila sastavni dio njegova svakodnevnog života. Tijekom godina u medijima su se povremeno pojavljivale priče o njegovim navikama, no on ih nikada nije smatrao nečim što bi trebalo skrivati. Ipak, kako su godine prolazile, postajalo je jasno da dugotrajni stres i nezdrave životne navike ostavljaju trag na njegovu zdravlju. Unatoč svemu, Ivo nije gubio ljubav prema glumi. Nastavljao je snimati filmove, igrati u televizijskim serijama i nastupati u kazalištu gotovo do samoga kraja. Kolege su ga opisivale kao iznimno profesionalnog glumca koji je uvijek bio spreman pomoći mlađim kolegama i stvoriti opuštenu atmosferu na setu. Publika je vidjela njegov osmijeh i prepoznatljivu toplinu, dok su samo najbliži znali koliko ga zdravstveni problemi posljednjih godina iscrpljuju. Kada je iznenada preminuo 2019. godine, vijest je šokirala cijelu Hrvatsku. Iako nije potvrđeno da je alkohol imao izravnu ulogu u njegovoj smrti, njegov dugogodišnji bojemski stil života često se spominjao u javnosti kao dio priče o čovjeku koji je živio punim plućima. Njegova ostavština ostaje golema, a publika ga i danas pamti po nezaboravnim ulogama i jednostavnosti koja ga je činila jednim od najvoljenijih hrvatskih glumaca. Njegov život pokazuje koliko se iza velikog uspjeha često kriju osobne borbe koje javnost vidi tek mnogo kasnije. 10. Mladen Crnobrnja, Gumbek.
Mladen Crnobrnja Gumbek bio je jedan od najpoznatijih hrvatskih komičara i glumaca, čovjek koji je desetljećima nasmijavao publiku svojim osebujnim humorom i toplom pojavom. Njegovi nastupi na televiziji, u kazalištu i na estradi učinili su ga jednim od najprepoznatljivijih zabavljača svog vremena. Gledatelji su ga doživljavali kao osobu koja uvijek širi dobro raspoloženje. No iza vedrog osmijeha skrivali su se brojni osobni izazovi koje publika rijetko vidi. Kao i mnogi umjetnici njegove generacije, Gumbek je godinama živio u okruženju u kojem su druženja nakon predstava i nastupa gotovo uvijek bila popraćena alkoholom. Kolege su ga opisivale kao pravog boema koji je volio društvo, duge razgovore i noćni život. Takav način života postupno je postao dio njegove svakodnevice. A tijekom godina ostavio je posljedice na njegovo zdravlje. Iako se o tome nije često javno govorilo, oni koji su ga dobro poznavali primjećivali su da mu sve teže pada tempo koji je godinama održavao. Unatoč zdravstvenim problemima, Gumbek nije želio napustiti pozornicu. Nastavio je nastupati koliko god mu je stanje dopuštalo, vjerujući da publika zaslužuje osmijeh, bez obzira na njegove privatne teškoće. Upravo ta odanost poslu bila je jedna od njegovih najvećih osobina. Međutim, godine intenzivnog života, stalnog rada i nezdravih navika učinile su svoje, pa je njegovo zdravstveno stanje postupno postajalo sve ozbiljnije. Kada je preminuo 2000. godine, Hrvatska je izgubila umjetnika koji je obilježio jedno razdoblje domaće zabavne scene. Ne bi bilo ispravno tvrditi da je alkohol bio jedini uzrok njegova fizičkog propadanja ili smrti, no njegov boemski način života često se spominjao kao dio priče o čovjeku koji je živio bez mnogo ograničenja. Iza sebe je ostavio bogatu umjetničku ostavštinu i bezbroj uspomena koje i danas izazivaju osmijeh. Istodobno, njegova životna priča podsjeća da čak i oni koji druge nasmijavaju često vode vlastite, tihe bitke daleko od očiju javnosti.